Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Danas ću vam predstaviti nove novčanice koje sam nabavio u Zagrebu na Britanskom trgu na sajmu starih stvari. Evo ga, krenimo sa Kraljevinom Srba, Hrvata i Slovenaca. Znači, ovo su 25 para iz 1921. godine. I 1 dinar iz 1919. Druga strana. Zatim 50.000 hrvatskih dinara, UNC klasa. Evo, 1993. Zatim, znači, ovu novčanicu ste mogli vidjeti u jednom videu u kojem sam prikazivao album, znači gdje sam složio balkanske novčanice. Znači, nabavio sam ovu gornju jer se razlikuju po vodenom žigu. Vidite, na ovoj koju sam nabavio na sajmu se nalazi kralj Aleksandar, kralj Srba, Hrvata i Slovenaca. A na ovoj drugoj se nalazi neka ženska osoba. Evo, druga strana. Znači, to je 500 dinara, vrijeme Nedićeve administracije, Srbija, Drugi svjetski rat. I ovo je također Srbija, Drugi svjetski rat, 1000 dinara iz 1941. Znači, jedna velika, jako lijepa novčanica.